Iz ukazana vidjelice Valentini Papagna, Gospao joj reče: Pogledaj mog sina, on je živi Bog. Zašto tuguješ? Zašto plačeš? Nije kraj svijeta i svega kada netko umre. To je početak novog života. To je Gospa rekla vidjelici Valentini, koja je tugovala zbog smrti supruga. Gospa govori: Imajte nadu moga sina. Moj sin je Bog, živi. I od tada je počela dobivati poruke za koje mislila će biti samo za nju. Ali djevica je rekla: Moraš reći ljudima da se mole. Svijet je vrlo loš i grešan. Ljudi se moraju promijeniti. Inače će velika kazna doći. 2021. dobila je poruku: Znam da svi prolaze kroz teška vremena. Mnogo je zbrke u svijetu. Ljudi ne znaju što vjerovati. Đavo svima zbunjuje um, obuzima ih zbunjenost, a negativne vijesti koje čuju čine ih tužnima, depresivnima i paničarima, ali ostanu uz mene. Širi nadu među ljudima. Ljudima govori dobre vijesti pune nade. Kaže vam: Uskoro ću sve učiniti novim, obnovit ću svijet. Sve će biti lijepo i novo. Nitko neće patiti kao sada. Nećete biti pod jarmom moćnih i bogatih. Biće mira, ljubav i sreće između mojih naroda i mojih ljudi. Nemate pojma koliko će to biti divno. Sada odvajam svoje ovce od vukova. Okupljam sva vjerna stada i stavljam ih u skupine da mogu moliti za obraćenje grešnika. Želim reći svijetu da sada čečanstvu dajem vrlo ograničeno vrijeme. Želim da se vratite Bogu, molite, obratite i pokajete. Nije ostalo još puno vremena. Sad je vrijeme, rekao je naš Gospodin, i tražio molitvu da može djelovati. Molite da uskoro upotrebim svoju snagu, da interveniram. To je jedini način da vas oslobodim od zla. Molite, zovite me da dođem. Kako je blažena majka rekla: Moj sin je uvrijeđen. Sada je jako mračno u svijetu, potpuni mrak. Mnogo je grijeha u svijetu, a ljudi ne shvaćaju koliko je to grešno. Molite za ljude da se obrate, pokaju za svoje grijehe koje vrijeđaju moga sina. I upravo glede grijeha, naš Gospodin govori: Ljudi su uronjeni u tamu, zgrešeni u žicima, pohlepom i zabavom. Ljudi žive, razmišljaju o dobrom životu ovdje na zemlji. Ne razmišljaju onome životu iza ovoga. Njihove duše su suhe kao list. Upozorio je na zle planove i rekao: Oni planiraju još loših stvari. Doći će još loše stvari. Bićete ograničeni, doći će do puno promjena. Gospa je dodala: Moram vam reći da planiraju mnoge loše stvari diljem svijeta. Ali ne mogu vam pomoći, djeco, ako ne molite. Samo molitvo mogu posredovati i zaustaviti sve toj pomoći. Isus je rekao i ovo: U vladi mrze crkvu. Cijenite kad me primate u svetoj pričesti, budite zahvalni na tom daru. Primaju me bez pokajanja mnogi. Pogledajte oko sebe. Svi dolaze, primaju moje tijelo. Ali samo rijetki dolaze k meni ispovjediti svoje grijehe. Vrijeđaju me. Molim me da budem milosti pratim ljudima. Anđeo je odveo na mračno mjesto gdje je bilo mnogo duša odjevenih u crno u veljače 2020. i rekao: Ti ljudi su nedavno umrli nespremni. Ako ljudi ne poslušaju Božje upozorenja, ne pokaju se, svijet može zadesiti još jedan ozbiljni problem, gori od prethodnoga. Molite se da se to ne dogodi. Sve molitve, sveta krunica, darovi svetih misa oblažavaju kazne. Ljudi su zbunjeni vremenskim obrascima diljem svijeta. Ljudi ne razumiju zašto se vremenski obrasci mijenjaju. Jer priroda pati zbog grijeha. Klima će se nastaviti pogoršavati. Ali ljudi to dalje ne prepoznaju, da je to poziv da mi dođu, da se pokaju.
Ljudi moraju shvatiti da se moraju promijeniti. Klimatske promjene su posljedice grijeha, a ne pobune prirode. Jednom prilikom Padre Pio se pojavio pred njom i rekao: Gospodin mi je poslao da ti kažem da se ne brineš toliko. Uskoro će se na svijetu pojaviti znak koji je prorečen. Svatko će znati da je u Božoj prisutnosti dogodit će se mnogo obraćenja. Ne brini previše o tome tko se obraća, tko ne. Samo moli. Svi će biti dirnuti. Samo navještavaj Božju riječ, budi sretna. Reci ljudima se kaju i budu spremni. Vrlo, vrlo je blizu. Čini se da ovdje misljeno upozorenje i čudo prorečeno u Garabandalu, ali i u kazanju u Međugorju. Najistaknutija su trenutno iz ukazanja vidjelice Antini Papagni ove poruke 2021.